Dragi gledatelji, dobra vam večer, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Zapadna strana. Večeras je naša studio Pulska arena, bez sumnje najljepši studio na svijetu, a tema našeg razgovora je Pulski filmski festival, tako da odabir studija nije ni malo slučajan. S nama je večeras Tanja Miličić, ravnateljica javne ustanove Pula Film Festival. Kasnije će nam se pridružiti i njene kolegice. A razgovarati ćemo naravno o Pulskom filmskom festivalu koji počinje 16. srpnja u subotu. Tanja, dobro vam večer. Dobro večer. Baš mi je drago da ste me doveli u arenu nekoliko dana prije festivala, iako ja uvijek svratim da vidim kako stvari napreduju. Evo, diže se platno, stolice su postavljene, iz trenutka u trenutak sve se više približavamo u tom 16. E što nas očekuje to 16. na večer? Pa evo, pred nama je 69. izdanje Pulskog filmskog festivala, dakle od 1954. puni 69 izdanja s onih par pauzi zbog rata u Hrvatskoj. Ovogodišnji program je iznimno bogat, posebno nakon ove dvije pandemijske godine kada je hrvatska produkcija malo zastala kao i sve druge produkcije u svijetu. Prošle godine smo u hrvatskom programu imali 6 filmova, ove godine imamo 10. Što znači da će se u areni svaku večer prikazivati ili hrvatski film ili manjinska koprodukcija. Manjinske koprodukcije su filmovi koji su nastali u suradnji sa Hrvatskom. To mogu biti filmovi iz regije poput recimo filma Ljeto kada sam naučila letjeti, koji će biti na programu u ponedjeljak. To je suradnja između Srbije i Hrvatske. Imamo suradnje između Hrvatske i Turske, imamo suradnju sa Ukrajinom, dakle ima puno različitih filmova s kojima Hrvatska surađuje kako bi se kreirali nova filmska djela. Osim tih filmova imamo i vrlo bogat popratni program, recimo filmski. U posebnim projekcijama predstavit ćemo čitav niz različitih žanrovskih filmova. Imamo filmske klasike, naravno filmove za djecu, Pulicu i Dizalicu. Tako da je program vrlo bogat i za sve različite uzraste. Kako će izgledati samo otvorenje? Pa evo, danas sam dobila konkretnu informaciju upravo o tome. Dakle, voditelji otvaranja će biti Iva Šulentić i Ivan Vukašinović. U suradnju imamo sa Hrvatskim narodnim kazalištem Ivan Plemeniti Zajc iz Rijeke, koji će izvoditi jednu plesnu točku koju su posebno namijenili našem otvaranju. Naravno, imat ćemo i predstavljanje od strane umjetničkog ravnatelja mene, pozdravit ćemo publiku, doći će nam i neki uvaženi gosti, sada još nije trenutak da kažem koji su. Biće uobičajeno, bit će, sigurno sam, dobra atmosfera. Prvi film koji je na programu je Šesti autobus, doajena hrvatskog filma gospodina Edvarda Galića, koji je napravio film u suradnji sa svojim sinom Dominikom Galićem. Film Šesti autobus je priča o Vukovaru. Danas su izašle neke kritike od posebnih kritičara koji su imali priliku pogledati film ekskluzivno samo da bi napisali nešto o filmu. Inače, ovo će biti svjetska premijera filma. I doista postoji veliki interes, ljude doista interesiraju takvi filmovi. Imamo jako puno filmova koji su zapravo debitantski, ali nisu debitantski zato što su autori sami po sebi mladi, obično debitant vežemo uz mlade osobe, ne. Ovdje imamo slučaj da je puno ljudi koji su već izgradili svoje karijere, poput glumice Nine Violić. Ona će imati svoj prvi debitantski dugometražni igrani film koji se zove Baci se na pod. Imat ćemo film Arsena Oremovića, koji je bio filmski kritičar i koji je radio čitav niz dokumentarnih filmova. Prije nekoliko godina smo u Puli gledali njegovu Vergarolu. Njegov film se zove Glava velike ribe, on će biti u petak u drugom terminu. Imamo film Anđelka Jurkasa, on nije debitant, on je prije nekoliko godina imao čak dva filma u istoj večeri, što je bilo doista posebno izdanje festivala za gospodina Jurkasa. Nedavno se u Karlovim Varima održao festival, jedan od najznačajnijih festivala u istočnoj Europi, u kojem je predstavljen film Stric mladih autora i koji je tamo dobio posebnu nagradu. On će imati hrvatsku premijeru u Puli. Dakle, puno različitih filmova, film Divljaci koji
se bavi temom navijača i nogometa i kriminala. Kombinacija zanimljivih tema nosila je Rubac Črleni. Možda sam zaboravila neki naslov, gledatelji vaši mogu pogledati sve informacije o svim programima na internetskoj stranici festivala, Pula Film Festival. Ove knjižice programske su dostupne na infopultu, na Đardinima, tamo mogu i kupiti ulaznice, dakle sve informacije o svim filmovima su dostupne već neko vrijeme. Ono što bih spomenula što je ove godine drugačije u odnosu na ranije godine, da ćemo imati čak 4 večernje lokacije. Dakle, prije neke 3 godine jedina večernja lokacija je bila Arena, prošle godine smo ubili Kaštel sa međunarodnim programom. Ove godine se vraćamo Dizalici. Dizalica je program koji se održava na Ambreli, na plaži, uz ležaljke, lijepa atmosfera, uz more. Neko može možda skočiti do mora usred filma ili poslije, dakle opušteno. I ono što je novost, što nikad do sada nije bilo, osim nekih posebnih projekcija, od nedjelje 17. imat ćemo projekcije na otočju Brijuni. Također imamo suradnju sa pučkim otvorenim učilištima u Rovinju i Poreču. U oba grada ćemo imati po 3 projekcije. Nadamo se da će ta suradnja se razvijati u budućnosti sve više i da će paralelno sa Pulom projekcije biti svaku večer i kod njih. Tako da oni gledatelji koji nisu možda u mogućnosti doputovati do Pule da pogledaju film, znamo puno je problema sa prometom i jako je puno je turista na sve strane. Prilika je da sudjeluju također na Pulskom filmskom festivalu i u svojim gradovima pogledaju te filmove. Evo, dotaknili bi se malo i vizualnog identiteta, svake je godine drugačiji. Evo, kako je odabran ovogodišnji vizualni identitet i zbog čega i tko je autor? Evo, ja sam ravnateljica 2,5 mjeseca. Moja bivša ravnateljica Pulskog filmskog festivala, Gordana Restović, je bila još tu kad se vizualni identitet izabrao. Mi inače svake godine pri kraju godine, negdje u studenom ili prosincu, raspišemo javni poziv za prijave prijedloga za identitet festivala. Naravno, damo neke osnovne smjernice koje su zadane i ove godine je pristiglo, kao i svake godine, 50-ak radova. Neki prijave više od jednog i peteročlano povjerenstvo koje su vodili Davor Kliman, ravnatelj umjetničke škole, ravnateljica Muzeja suvremene umjetnosti Istre, ravnateljica kolegica Sanela, su odabrali rad, odnosno prijedlog identiteta našeg lokalnog autora Vjerana Juhasa. Doista mu čestitam i doista je fantastično moći surađivati sa autorom, grafičkim dizajnerom koji je lociran u Puli, jer mi imamo jako puno vizualnih materijala, osim plakati koji se vide i osim recimo jumbo plakata, izrađuju se programske knjižice, izrađuju se različite reklame, katalog, reklame za veliko platno. Jako, jako puno je različitih materijala koji su neophodni da bi se festival promovirao diljem Hrvatske i u Puli, i to je doista zahtjevan posao i puno jednostavnije kada je neko ovdje lokalan. Nije da inače inzistiramo naravno na lokalnom, kogod ima dobru ideju, dobrodošao je. Evo, sad bi malo možda se osvrnuli na međunarodni program, što nas očekuje u tom dijelu? Dakle, naš umjetnički ravnatelj Pavo Marinković prošle godine je uveo jednu novost. Spojio je manjinske koprodukcije koje sam prije spominjala, suradnju između Hrvatske i drugih zemalja, sa međunarodnim programom. Dakle, međunarodni program se sastoji od 2 dijela, manjinskih koprodukcija i međunarodnih filmova u kojima Hrvatska nema nikakav udio. One će se većinski održavati na Kaštelu, odmah od 16. Dakle, paralelno sa otvorenjem u Areni, na Kaštelu će biti također projekcije, svaku večer u 9:30, a dio programa će također biti u Kinu Vali. Ono što je možda važno za spomenuti, da su projekcije na Kaštelu besplatne, dakle slobodan je ulaz, a svi filmovi i koji su u Areni i koji su na Kaštelu, dakle oni koji su natjecateljskog programa, jer i međunarodni program i hrvatski program su natjecateljskog karaktera, imaju svoje reprize u negdje u popodnevnim terminima. Tako da svi oni kojima možda ne odgovara izlazak tijekom večeri ili koji preferiraju gledati film zatvoreno, mogu to napraviti tijekom dana u Kinu Vali ili u Istarskom narodnom kazalištu. Mislim da su samo 2 filma od svih koji su prikazani u Areni, da su možda 2 ili 3 i na Brijuni.
tajkunima, dakle nemaju svoju popodnevnu projekciju, no mislim da je dosta važno da se film prikaže na različitim lokacijama i da ga što više ljudi pogleda. Međunarodni program donosi tri srpske koprodukcije. Prije sam spomenula Ljeto kada sam naučila letjeti. To je film koji je posebno namijenjen mladoj djeci i mladima. On je sniman na Hvaru i ima puno hrvatskih glumaca. To je jedna jako lijepa suradnja između Srbije i Hrvatske. Inače se temelji na jednoj knjizi i sigurna sam da djeca već dobro znaju. Znam da jako dobro ide prodaja tog filma. Također će u programu biti film Na besa, čuvenog Srđana Dragojevića. On je drugi na programu u nedjelju, a istu večer kada je Ljeto kada sam naučila letjeti je jedan srpski film poznatog redatelja Radivojevića, koji, ispričavam se, ne mogu zapamtiti sva imena filmova, toliko ih ima. Evo sad ću odmah reći Bilo... koji je u areni. Ne, film. Nije loše biti čovjek. Tako da, osim tih filmova na Kaštelu, u međunarodnom programu imamo film koji dolazi iz Španjolske, iz Austrije, iz različitih zemalja. Oni se bave zanimljivim svakodnevnim temama, društvenim temama. Umjetnički ravnatelj doista inzistira na tome da pokaže filmove koji dolaze iz europskih zemalja, koji su slične našim zemljama i želi na neki način pokazati kako se različite zemlje bave možda sličnim temama. Važno je možda spomenuti također da nam dolaze značajni ljudi iz svijeta filma u žiri i na druge programe. Stefan Ruzovicki je redatelj iz Austrije koji je dobio nagradu Oscara za najbolji strani film prije nekoliko godina za film Krivotvoritelji. Prošle godine nam je bio Pavel Pavlikovski. S nama će u međunarodnom programu biti Danica Čurčić, koja je glumila u filmu Murina prošle godine. Inače, trenutno evropska filmska zvijezda. Ona živi u Danskoj, porijeklom je iz Srbije. Radi na puno različitih serija i filmova i doista je sada u usponu i velika nam je čast što će nam se pridružiti u Puli. S nama će naravno biti Zrinko Ogresta, koji je prošle godine dobio nagradu za najbolji film Plavi cvijet. Mislim da je gospodin Ogresta jedan od ljudi koji je najviše puta bio u žiriju, jer je tradicionalno da redatelj filma koji je prethodnu godinu dobio nagradu za najbolji film sljedeću godinu bude u žiriju, a gospodin Ogresta doista ima čitav niz izvanrednih filmova i dobio je mnogo nagrada, tako da nam se često vraća i kao autor i kao član žirija. Evo, još bih vas pitala prije prve pauze, biti će i Vinski grad u okviru Pulskog filmskog festivala, kako je on uklopljen? Dakle, u posljednje vrijeme festivali nisu više samo mjesta na kojima se gledaju filmovi, već dugi niz godina i mi u Puli, a naravno izvan Pule još i više, posebno kada su u pitanju zimske lokacije, kada nema tako puno zabave na otvorenom. To su mjesta gdje se susreću razni filmski profesionalci na industrijskim programima, gdje sklapaju nove dogovore, prezentiraju se projekti koji su u razvoju, imamo puno radionica gdje novi mladi autori uče od svojih starih kolega o njihovim iskustvima u izradi filma. O tome će više poslije reći kolegica Nataša Šimunov, koja je koordinatorica industrijskog programa. Vinski grad je važan zato što u Puli je važno ponuditi i našim gostima i turistima općenito dodatni sadržaj, a Vinski grad je mjesto gdje se ljudi mogu družiti. Naravno, mi našim gostima uvijek kažemo da osim dobrih filmova po zvijezdanim nebom ovdje mogu popriti izvanredno vino. Nakon filma. Nakon filma dobro, i da ih čekaju dobro jako dobre delicije istarske i naravno tu je i naše more. Dakle, želimo spojiti sve ono najbolje što imamo u Hrvatskoj, što imamo u Puli, što imamo u Istri i ponuditi i potpuni doživljaj. Evo, super, hvala vam puno. Dragi gledatelji, evo sada je, da kažemo, ovaj prvi dio, odnosno razgovor sa Tanjom priveden kraju. Idemo na jedan reklamni blok, a vi ostanite s nama. U nastavku razgovaramo s Natašom Šimunov, voditeljicom produkcije Pulskog filmskog festivala. Ostanite s nama.